Nažalost, euro i 10 centi je cijena dizela danas u BiH, euro 50 u Hrvatskoj. Hrvatska ima svoje izvore, Bosna i Hercegovina nemaju svoje izvore. Hrvatska je, kako si volimo tepati, sređena demokratska država koja pripada euroatlantskim savezima. Bosna i Hercegovina po našim kriterijima i poimanjima službene politike to nije, međutim, daleko su konkurentniji. Nažalost, s obzirom na raspoložive količine plina kojeg inače svog nemaju, jači su i sređenija država od nas, čak i u ovom obliku.